Život u oazi crnog zlata, posao na naftnim bušotinama hrvatske naftne kompanije, Željko je bio pravi izazov. Ovdje je već 5 godina. Pustinja, radi se mora, dakle radi se 12 sati dnevno minimalno. Sve koji je obično. Jedno je podneblje drugačije. Moja familija, naravno da to najviše nedostaje, ali šta ćete, život naftaša je takav. Usred pustinje 300 kilometara od granice s Irakom jedno je od naftom i plinom bogatih polja. 200 hrvatskih radnika ovdje obavlja istraživačke poslove koje su Amerikanci ostavili. Uz Krosko, INA je među vodećim ulagačima u Siriji. Planiramo uložiti do kraja negdje $950 milijuna, negdje na pola puta smo danas. Za ovu drugu polovicu ćemo potražiti partnere da završimo do 2010. Sigurno se isplati i možemo biti konkurentni drugima. Hrvatska uz bok velikih igrača. Sirijsko tržište nije neosvojivo. U te se poruke protekli tjedan uvjerio i sam hrvatski predsjednik. Šta kažeš? Topla dobrodošlica pratila ga je posvuda. Razloga za ples predsjednik je itekako imao. I to gotovo 10 milijuna, ali u dolarima. Toliko smo naime izvozili samo ove godine. Uz naftaše nudimo i metal i kućanske aparate. Oni nama namještaj, tekstil i tkanine. Hrvatska zemlji vojnog režima s većinskim muslimanskim stanovništvom nije nepoznata destinacija. Vrlo lijepa turistička zemlja. Bio sam u Dubrovniku. No za razliku od Dubrovnika, razglednica s ulica Damaska potpuno suprotna. Iz gradskog meteža lako se izvući brzo, ali i jeftino, taksijem. Domaćini mir pronalaze u molitvi. Džamije su pune. Pažnja znatiželjnih turista privlači se na razne načine, pa čak i ovako. Do zarade se dolazi na svakom koraku. Jeftina ulična trgovina pravi je mamac za oči brojnim turistima. Prodavači vam ovdje žele uvaliti apsolutno sve. Ukoliko se znate cjenkati, možete dobiti i u pola cijene. Hello, how are you? Fine, thank you. Where are you from? Croatia. You'd like to see my shops here? I got my things. Evo vidite. Strancima koji opsjedaju sirijsku metropolu nude se srećke, smiješe ulični čistači cipela. Alkohol gotovo da i ne toče, no zato trgovci mame tradicionalnim grickalicama. Iako s plakata predsjednik pazi na sve, a Asadov pogled vreba s pročelja gotovo svih zgrada, trgovina, čak i automobila. On odlučuje apsolutno o svemu. Teško da ćete naći Sirijca koji će ga kritizirati, no zato su ovakvi prizori svakodnevica. Iz zemlje diktature i cenzure ispratila nas je sirotinja.